Gospodine potpredsjedniče vlade, poštovani zapovjednici u ratu, vas trojica, gospodo Lovrić, Borković, Mujić, mlade. Ja mislim da danas hrvatske branitelje, naši ljudi, poštuju više nego prije 15 godina. Vrijeme prolazi, pomalo stvari se sliježu. Ljudima postaje jasno, magla i dim se razlaze i sve neke dileme, pa i pakosti, pa i zavisti koje su postojale i postoje, jer što više vrijeme prolazi, to su ljudi u stvari braniteljima i onima koji su bili prvi u obrani Hrvatske, u obrani, kasnije u oslobađanju, u stvari zavidni. Te 91. godine, taj poziv koji se dogodio dva dana ili dan nakon što je Hrvatska proglasila neovisnost, kasnije je priznata, to je manje bitno, proglasila neovisnost, nakon što više nije trebao zbor narodne garde, nego je bila Hrvatska vojska. Jer mi smo svoju volju pretočili u ustavno-pravnu odluku koju je jednoglasno usvojio Hrvatski sabor. Šta je rekla Njemačka i drugi, to je došlo kasnije. I to je bitno, ali manje bitno. Prije svega Njemačka, jer da nije bilo od njih, čekali bismo još koji mjesec. To je 91. godina. Razmišljam, po ovakvom kišnom danu 50% ljudi se ne usudi izići iz kuće i u cirku. Dakle, hladno je loše vrijeme i rat, opasnost. Ljudi su zbunjeni, preplašeni, ne snalaze se. Dva dana ranije proglašena je hrvatska neovisnost i raskid svih državno-pravnih veza. Tri dana ranije bombardirane su Banske dvori, bombardirani, a Dubrovnik je put raketiran. Mislim da je Veđić sjedio u Dubrovnikovom putu sat vremena ranije, sa Tusom. To su fulali za 100 metara sa oružjem koji smo i mi financirali. I Slovenci također.